Jeste vi sigurni to? Pa vjerujem da će biti sve riješeno, da će to biti ovaj ili sljedeći tjedan, to ćemo još vidjeti. Vi znate da mi imamo naš pregovarački tim, tako da najviše i najsvježije informacije imat će vam članovi našeg pregovaračkog tima. Ono što ja znam, kao član predsjedništva, ti pregovori za sad tek u redu, da se bruse ovaj detalji, onom u čemu se slažemo, onom u čemu se ne slažemo i da će Hrvatska demokratska zajednica oformiti treću vladu u nizu. E, imali pomak oko SDSS-a? Ne slažete se oko SDSS-a očito, kako riješiti taj problem? Opet kažem, tu je zato pregovarački tim da riješi ovaj i te detalje, tako da ćemo vidjeti. Spremni ste i se odreći onda u idućoj vladi za dogovor s DP-om? Nisam to rekao, vidit ćemo. To je sve stvar pregovora, odnosno pregovaračkog tima, da se vidi gdje dalje i kako. Kao što znate, svi manjinski zastupnici su u prethodne dvije vlade bili naši veliki suradnici, prema tome vidit ćemo sad. Osim mogućnost da